Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo sveštenici, draga braćo i sestre, evo danas dana da se radujemo i veselimo u 40. dan po Vaskrsenju, Gospodnjem prazniku, kada smo slavili ovih 40 dana kao jedan dan pobjede nad svakim zlom, nad grijehom i nad smrću. No kao što Isus skupiš svoje učenike, oprostio se sa njima i rekao da sve ovo što se zbilo moralo se zbiti zbog proroka koji su prorokovali i pisama koji su zapisali. A šta se tu upravo zbivalo i zbilo? Svi oni događaji koji su u Starom Zavjetu govorili da će iz plemena Jesejeva, iz korijena Davidova doći spasitelj i izbavitelj ovoga svijeta, Isus Hristos. I tako i bi, i dođe, i rodi se u našem tijelu, od Marije Djeve iz plemena Davidova, Mesija, spasitelj i izbavitelj ovoga svijeta. Dođe da posvjedoči, kako i sam kaže, da niko ne može prepoznati Oca do preko Sina, da posvjedoči dakle Boga Oca, Boga našega, njegovog Oca i Oca našega. Onoga koji je poslao upravo njega, dao njega zarad svakog čovjeka da se rodi u našem tijelu, da nas pale uspravi, jer smo pali i sagriješili, pali smo ponor i katran i crninu, smrti i grijeha, pa nas je Bog očistivši taj uprljani obraz Adamov podiže kroz slavno svoje vaskrsenje, ali i kroz krštenje koje je on učinio i sam sebi, zato što je osveštao tada i tu prirodu ljudsku i dao nama da se osveštavamo i kroz krštenje, kao što smo i danas krstili ovdje malog Arsenija, sina od našeg oca Nemanje. No Gospod kaže svojim učenicima koji su u tom trenutku bili malo tužni, ako li ne ode gore Ocu svome, dakle ako se ne vaznese na nebo, kako će nam, kaže, poslati utješitelja, Duha istine koji svjedoči i potvrđuje upravo ono što će biti, a to je crkva Božja koja je ustrojena, zajednica istinske ljubavi, pravde Božije. Gospod je taj koji je vaznao naše tijelo, ljudsko tijelo osveštano blagodaću Božjom i svojim vaskrsenjem na nebesa. I mi u posljednji dan ustaćemo iz grobova i oni koji budu živi preobrazit će se u nova tijela. I samo ovaj svijet bit će novo nebo i nova zemlja. Jer, braći i sestre, kada pogledamo sve ovo što se dešava u istoriji čovječanstva i za one koji se piše da su postojali kroz istoriju bilo kako na koji način i za one koje vjerujemo da su postojali kao legende u životu i u svijetu ovome, čemu je smisao svega toga da postanemo i da nestanemo? Tu nema nikakvog smisla. Smisla je upravo u tom postojanju i neprestanom postojanju, neprestanom bivstvovanju. Jer ako smo bića, onda i kad postanemo, kako tamo kaže u molitvi, da je Bog stvorio sve iz nebića u biće i ono što nije postojalo, ni iz čega stvorio ovaj svijet. Iz ljubavi prema ovom svijetu i čovjeku. Mi jesmo pali, jesmo sagriješili, jesmo prljali ovaj svijet i nismo mogli, i nikom da kažem nije mogao da riješi taj problem čovječanstva, da, kao što je sam Gospod, gledaši na čovjeka i vidješi da ne može da se sam spasi, posla Sina svoga jedinorodnoga, da pomogne dakle čovjeku da se spasava. I Gospod je naš i spasitelj i pomoćnik u našem spasenju. No samo trebamo i mi da se potrudimo da imamo u njega istinske vjere i nade i ljubavi kao što je i on to činio i pokazao upravo i rekavši u jednom trenutku da bdijemo i da se molimo na dušama svojim. Prvi put u istoriji čovječanstva, današnji dan Vaznesenja, kako kažemo Gospodnje, uznosi se
to vaskrslo upravo tijelo koje nije stvoreno za propast, za grob i za kraj. Zato je smisao i zato ima zaista velikih razloga, neprocjenjivih razloga da vjerujemo Isusa Hrista. Jer ako vjerujemo njega, onda postamo mali Hristosi kroz liturgiju, kroz pričešće i sjedinjenje sa njim. I tako postajemo braća njegova i sutra kada dođe taj kraj ovoga svijeta, ovoga ovakvog svijeta, doći će zaista, braći i sestre, svima nama u glavu i u misao i um. Kako tamo kaže, kada ugleda cijelo čovječanstvo, Sina čovječeg da dolazi da sudi svijetu, zaplakat će svako pleme na zemlji, jer će vidjeti pravu i suštinsku istinu postojanja ovoga svijeta i čovjeka. Zato mi koji imamo glas Božji, imamo glasnike Božije, imamo Isusa Hrista koji nam upravo to posvjedočio svim svojim bićem i kao Bog i kao čovjek. Bog posebno kroz vaskrsenje, jer su mnogi mislili da on, i misle i danas da on samo istorijska ličnost, da je nekakav čovjek koji je negdje nestao u pepelu ili negdje skriven. Ali nije tako. I apostoli nisu do kraja mogli vjerovati dok nisu vidjeli, dok se nisu zadivili vidjevši Gospoda. Zato i on kaže u današnjem evanđelju, traživši upravo komad, nešto da pojede, komad ribe i dadoše mu, kaže, komad pečene ribe i meda u saču. Da vide učenici, da se uvjere da on nije duh, nego da je ono tijelo istinsko i kost, ona ne za propadanje ili za prah i pepeo da ga više nema, nego upravo za unovljenje. I to je, braće i sestre, smisao postojanja ovog svijeta i čovjeka. Ne trebamo misliti gdje će stati mnoštvo, nebrojno mnoštvo ljudi koje se rodilo i koje će se roditi. Da li će ono prvo stati u Carstvo nebesko? Tu nema kraja i prostora. Bog je sve stvorio tako smisleno i tako mudro i premudro da je čovjeka stvorio da živi vječno. Zato imamo velike, kao što rekao, i velike razloge da vjerujemo i da se nadamo u život vječni. Ali ta vjera i nada se potvrđuje, braći i sestre, ovdje na zemlji, svojim djelima, istinskom vjerom, u ljubavi prema Bogu, u potpunosti onako kako on od nas traži. Ali istinsku ljubav jednih prema drugima. Zato smo tu uvijek na ispitu. Bog nas uvijek ispituje kako i na koji način treba da se vladamo u ovom svijetu, da se odnosimo jedni prema drugima. Jer i sam kaže, ako budete imali ljubav i među sobom, poznat ćete se, kaže, po tome da ste moji učenici. Neka Gospod blagoslovi današnji dan i ovaj veliki praznik i slavu ovoga hrama, a sve nas ohrabri i osnaži da ostanemo istinski ljudi njegovi. Mi ovdje posebno na ovim prostorima ove mučeničke, mnogonapaćene naše krajine, gdje vrlo često, gdje god dođem, govorim da imamo mnoštvo i hiljade mučenika iz svih ratova, posebno iz Drugog svjetskog rata, a vjerujte da ih ima preko 40 pa i 50 hiljada naših mučenika Bihaćko-Petrovačkih, koji su strašno stradali za istinu i pravdu i ljubav Božju. I mi smo se znojili, stradali kroz godine i vjekove kao narod, a i mi kao danas trudimo se istinski da opravdamo to povjerenje naših svetih predaka. Zato imamo, braće i sestre, i odgovornost i čast da čuvamo i naše svete hramove i naše svete grobove. Jer ako to ne sačuvamo, onda i neće imati ko da ih čuva i poslije nas. Jer neće imati kome i šta da predam. Bog će nas prokleti, da neće se znati da smo postojali. Ali ne dozvolimo da bude tako, nego sa vjerom i nadom i ljubavlju. Molim se Bogu da nas Bog ohrabri i osnaži u obnovi i životu na ovim prostorima. Neka bude srećna slava, neka bude srećno krštenje malog Arsenija, neka ga Bog ukrijepi i osnaži, da bude kao i sveti Arsenij koji je bio nasljednik svetoga Save, kome je sveti Sava ostavio zaista, da bude drugi arhijepiskop srpski nakon njega, veliki sveti Arsenij, čije se možete nalaze u manastiru u Ždegoniku, Crnoj Gori. Da bude srećno i kumstvo i krštenja, srećno kumstvo i slave, živjeli i Bogu da blagoslovi na mnoge